Marin Tržić, Luko Paljetak. Jednom davno, prije 500 godina, u gradu Dubrovniku, u obitelji Marina i Anufa Držić, zavladala je velika radost. Rodilo im se 7. dijete, sin kojem je majka dala očevo ime. Marin, kako je lijep i pametan, rekla je majka. Anuhla, kada se rodio, nije zaplakao kao druga djeca. Odmah se počeo smijati, nježno ga je stavila u koljevku, zapjevala mu uspavanku i otišla iz sobe. U sobu su zatim ušle 4 dobre vile, Kitica, Pavica, Perlica i Propumanica. Bile su to zapravo 3 vile, jer Perlica i Propumanica uvijek govore istovremeno, pa njihov glas toga vrijedi kao jedan. Nevidljiva za njima je u sobu ušla zla vila Tirana. Bila je ljuta što i nju nisu pozvale. Neka ovo dijete bude trgovac, rekla je Kitica i zamahnula svojim zelenim čarobnim štapićem. Tako će uvijek biti bogat. Ako bude trgovac, pašće pod stečaj kao i njegov otac, rekla je zla vila Tirana, učinivši se vidljivom. Zamahnula je svojim crnim štapićem i poništila čaroliju najmlađe dobre vile Kitice. Neka ovo dijete bude svećenik, rekla je Pavica, najstarija od njih, i zamahnula svojim ljubičastim čarobnim štapićem. Ako bude svećenik, nikad neće postati ni biskup, ni kardinal, ni papa, rekla je zla vila Tirana. Zamahnula je svojim crnim štapićem i gotovo posve poništila čaroliju dobre vile Pavice. Neka ovo dijete bude književnik, neka piše pjesme, komedije i vilinske komade, da zabavlja i smijehom razvedrava ljude. Uzviknule su jednoglasno Perlica i Propumanica i zamahnula svaka svojim crvenim štapićem. Neka vam bude slatke mrske sestrice, nevoljko je rekla zla vila Tirana. Najslađe se smije, tko se zadnji smije, a to ću znajte biti ja, dodala i 2 put zamahnula svojim kao mrak s crnim štapićem. Odlažleći zlobno je iz kalendara istrgnula list s datumom Marinova rođenja. Dobre su vile uzalud mahale svojim štapićima. U vjetru što ga je Tirana svojim odlaskom stvorila, taj list je odlepršao daleko i zauvijek nestao.